Sigurni ste u svoju muškost. Za veće zadovoljstvo, afrička šljiva Forte u ljekarnama. Thank you.
pratiti. Pa evo ovo što ima za razgovor. Neka Slovenci to tumače kao...
Zatvorene su granice prema Kini, obustavljeni letovi...
ruke. Šibenski odjel za gledanje poroda, 55 više nego pretpošle. A u 2020. nastavlja. I ono što nas sad veseli dodatno je to da smo sad u sljedećem, dakle ove godine, gdje smo... Thank you.
Vjera, to ste već navikli sad, ali kakav je osjećaj ono gledati Grammy i vidjeti, wow, ovo je moja haljina? Super, ovo osjećaj, mislim, to je stvarno ne samo zbog mene, nego zbog svih ljudi koji rade sa mnom, ono, kad vidiš nešto što si radi u kostreni, toliko daleko od svega toga, i kad prođeš cijelu tu torturu sa stilistima, sa cijelom tom tim timom koji te davi svaki dan, svaki sat, svaki sekundu, onda je to super osjećaj. Da je sve super, da ništa nije puklo, da ništa nije izašlo i tako dalje. Da što sam htjela tebi, ta tortura, kako izgleda suradnja s tim zvijezdama? Jesu oni adekvatni, ali imaju točno konkretne zahtjeve, što hoće li imate neku slobodu? Imam slobodu zato što se meni baš jave zbog toga šta ja radim, zbog mog rada, tako da oni točno znaju šta od mene mogu dobiti. Ja sam to odmah u startu rekao, ono, neću raditi nikakve kopije, replike, jer često stilisti žele, ono, napravi mi kod ove, kod one, ja sam ono rekao ne, tako da točno znaju šta od mene mogu dobiti, znači usto taj sil zabudnosti. I to tamo ludo. Kako je uče došlo do toga? Kako se čovjek udobodi da ga odjednom oblači lizor ili kakvi bi, kako si prvi nazvao, kako si prvi? Vidio, nekako to mora početi. Pa kad vjeruješ nekako u svoj radiju, u svoj neki izričaj, ne možeš to sakriti. Sve može vidjeti. Mi uvijek imamo taj neki problem da mislimo nikada smije, neće vidjeti da smo u Hrvatskoj, smo daleko. A zapravo dostupni smo, pogotovo tim Instagramom i tako dalje, tako da nije uopće bio problem. Zapravo, dosta sam dobro kotirao na Instagramu kad biš hashtag korzet stavila. Tako da sve bilo pitanje vremena, onda se to zalao. Evo Niki, pa Niki je ovaj real isto bilo. Imate jedno potračensko pitanje, kakve su te sve tvoje, Niki, Kadri, kakve je su sve tvoje zvijezda? Šta su veća zvijezda, stvarno si divna, kako si divna, kako divna i draga. Ja, Kadri, pa ne, ja ono, šta si veća zvijezda i faca, mislim da si puno jednostavnija i to je stvarno zakon i to je tako bilo. Mislim da se umislim da ovaj Grammy, onda moram ja to vidjeti, ne mogu ja, ako nisam došao tamo, kada sam došao sa Hardy, moram nešto vidjeti, onda smo na ovom Skype-u, onda si mašemo i tako da smo friendovi. Ali ja uvijek rećem, dođite u Hrvatsku, znaš, ona klasična hrvatska priča. A je li neka bila problematična, da je puno njavila i nešto bila ne, srđena? Ne, da su ucice tu, da su bokovi ovakvi, da su rukovi ovakvi, vrlo jednostavno, ja sam možda dokretivu. Radite sa velikim zvijezdama, radite i u kazalištu u stvari. Našim zvijezdama to je potpuno drugačiji posao, ali dobili ste i puno nagrada i... Mi smo nijednu nagradu. Ne, to je nijedno. Thank you.
nismo se trebali čuditi, jer istraživanja pokazuju da samo trećina muškaraca u Hrvatskoj kuha, pere, sunđe, sprema kuću.